Čak 13 novih projekata pripremila je Slavonsko-brodska opća bolnica, koje će u suradnji sa osnivačem Brodsko-posavskom županijom kandidirati na natječaje za financiranje iz fondova Europske unije za naredno razvojno razdoblje. Dva glavna, odnosno dva najveća su upravo dakle zgrada cehima, koju tako kolokvijalno zovemo, dakle centralnog hitnog bolničkog prijema i interventne intenzivne medicine i zgrada koja bi se odnosila na dnevne bolnice i kirurgije i mikrobiološki laboratorij. Za projekt CEHIM, čija je procijenjena vrijednost oko 200 milijuna kuna, u tijeku je izrada idejnog rješenja, a za dnevnu bolnicu i kirurgiju projekt vrijednosti oko 70 milijuna kuna, tehnička dokumentacija je gotova i spremna je i građevinska dozvola. I obe te zgrade i uključujući ovih drugih 11 projekata smo usmjerili prema dakle europskim fondovima, prema Ministarstvu zdravstva, prema Ministarstvu regionalnog razvoja. Tako da je vrijeme pred nama ono koje očekujemo da se to realizira. I sve će to, naglašava ravnatelj Samardžić, jako puno značiti i za bolje organizacijske uvjete u bolnici, ali i za sve pacijente. Zgrada CEHIM-a koja bi bila sa 11.000, negdje oko 11.000 kvadratnih metara, rekao bih zgrada za idućih 40-50 godina, koja bi dakle u sebi imala napokon objedinjeni hitni bolnički prijem onakav kakav treba i kakav pripada za vrstu bolnice koju imamo, dakle i za okruženje u kojem živimo i za žitelje županije, suvremena, koja može odgovoriti dakle i pandemijskim zahtjevima, i ostatak zgrade bi bio dakle za interventnu medicinu, novu kirurgiju, za intenzivnu novu jedinicu, isto kako zaslužuju dakle i djelatnici i naši pacijenti. Lokacija nove zgrade će biti na uglu uz Relkovićevu i Jagićevu ulicu, nasuprot stare zgrade kirurgije, a na krovu objekta bit će i heliodrom, odnosno sletište za hitnu medicinsku helikoptersku službu. I bila bi pripojena uz dakle toplim hodnikom ili povezom, kako se već naziva, uz sadašnju zgradu kirurgije, gdje bi se onda oslobodili dodatni prostori koji bi omogućili dakle jednu, rekao bih, veću kvalitetu i veći standard pružanja zdravstvene usluge i u smislu upravljanja apartmana, mogućnosti boravak majka, dijete i tako dalje. A drugo, dodaje, izgradnja novog objekta za dnevnu onkološku bolnicu znači će bolje uvjete liječenja teško oboljelih pacijenata. Tu bi bile i oprema za dnevnu kirurgiju i operacijske sale za dnevne kirurgije i fizikalna medicina koju bi preselili dakle iz ovih isto neadekvatnih prostora u podrumu na jedno primjereno mjesto, na jednu primjerenu kvadraturu gdje isto ljudi mogu dakle pokazati ono sve što žele. U najidealnijim uvjetima ravnatelj očekuje da će nove zgrade bolnice svjetlo dana ugledati kroz nekoliko godina, bude li sve teklo po projektnom i planu financiranja. Sve to ovisi o europskim fondovima, o nacionalnom programu oporavka i otpornosti. Ono što znamo i što imamo, a i što vidimo dakle kroz financiranje tih tehničkih projekata, i to nas čini izuzetno ponosnim i veselim, je ta dakle podrška osnivača i župana i predsjednika županijske skupštine i svih vijećnika koji podržavaju razvoj bolnice u ovom smjeru u kojem ide, a ja mogu reći samo da naši djelatnici svojim radom to i zaslužuju i potvrđuju i dokazuju. Posebno u protekle dvije godine borbe s pandemijom, više nego dovoljno o svemu govori podatak da je od ožujka 2020. do danas u Brodskoj bolnici bilo hospitalizirano 1700 građana oboljelih od COVID-a, od kojih je njih 250 bilo na respiratorima.